Dragi gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u još jednu epizodu emisije Priroda i društvo. Danas vas upoznajemo s projektom ReGarden u Zaboku, proslavili smo Dan planeta Zemlje, otkrivamo vam kako se sadi industrijska konoplja, te sve što trebate znati o pravilima vožnje na dva kotača. Upoznajemo vas i s kozicama od kojih smo napravili odličnu tjesteninu. S prvim proljetnim suncem realizirana je ideja o nastanku ReGardena, vrta koji se nalazi u neposrednoj blizini regeneracije u Zaboku. Cilj je stvaranje novog zelenog mjesta susretanja, potencijalnog budućeg parka te razvoja već postojećih kulturno-edukacijskih projekata. U suradnji sa Zabočkom regeneracijom, grad Zabok je odlučio izgraditi kulturno-edukativni vrt s različitim sadržajima za aktivnosti na otvorenom, pod nazivom ReGarden. Rješenjem se predviđa napraviti nekoliko kvadratnih područja, kao što vidite, koji podsjećaju na tepihe. Na svakom kvadratnom području će biti druga vrsta sadržaja. Na ovom dijelu gdje trenutno stojimo, tu će biti tribine koje će biti napravljene od paleta i prostor, rekla bih, kao prostor za koncerte ili za nekakva predavanja, druženja. ReGarden će ponajviše koristiti učenici obližnjih škola. To jer tu nam je u blizini Šuljuga škola za umjetnost, dizajn, grafiku i odjeću iz Zaboka, koja ima i srednju glazbenu školu. Iza mene, evo ga, vidi se i osnovna škola sa svojom osnovnom muzičkom školom. Planirano je uz sam rub, znači parcele, napraviti, rekla bi, pješačku zonu koja će povezivati ovaj dio gdje je, znači, škola sa prilazom Kršeđalski, tako da ga se može proći s jedne na drugu stranu. Pješački put bit će napravljen od recikliranih željezničkih pragova. Što je opet neki svojevrsno povezivanje Zaboka sa željeznicom, jer znamo da je Zabok počeo svoj prosperitet sa dolaskom željeznice u sam grad. Ove kvadratne plohe na kojima stojimo su svojevrsni omaž tekstilnoj industriji grada Zaboka, regeneracije tvornici tepiha. Svaki kvadratna ploha bit će napravljena od druge vrste materijala, znači od crvenog malča ili sitnog šljunka. Uz sam pješački prijelaz, znači, koji povezuje ovu, rekli bi, vodovodnu ulicu sa ulicom Kršeđalskog, uz pješačke pragove, uz željezničke pragove bit će i, znači, bit će rasvjeta i bit će omogućeno, bit će postavljeni stalci tako da se mogu, to jest postamenti, da učenici iz Šudiga mogu, ili naši sugrađani, da mogu imati svoje vrsne izložbe na tim postamentima. Sve je predviđeno kao što sam rekla, kulturno-edukativan vrt. Ovaj dio je, znači, tu za koncerte ili za predavanja. Tu nam je pučko otvoreno učilište koje ima preko 1000 studenata, tako da će oni moći ovaj dio koristiti. Tu sad, znači, sad s moje lijeve strane već vidite da su napravljena postolja za takozvane urbane vrtove i tako slijedom, znači, do kraja svaka ploha je drukčija. ReGarden je dio velike cjeline posvećene rekreaciji i boravku u prirodi. Zato jer tu ćete moći dobiti svoju gredicu i održavati svoj vrt. A u regeneratoru su druga vrsta aktivnosti se održava tamo. Znači, nisu međusobno, mislim, nadopunjuju se, jedna drugu nadopunjuju, ali nisu u konfliktu. To je ta cijela priča koja ide od regeneratora. Ovo je ReGarden, a lijevo od mene uz samu krapinicu, to za neki drugi intervju, nam je rekreator, znači hodačko-rekreativna staza, tako da je to sve jedna cjelina i naravno završavamo sa sportskim centrom Zaseka i to ovaj cijeli donji dio grada, bi rekli, je osmišljen planski za budućnost naših sugrađana. Službeno otvaranje ReGardena pričekat će dok ne prođe kriza uzrokovana COVID-19. Dan planeta Zemlje obilježava se kako bi se jačala svijest ljudi prema okolišu, nastoji se skrenuti pozornost na opasnost koja prijeti životu na Zemlji zbog porasta globalnog onečišćenja, te ih potaknuti da osvijeste problem zagađenja okoliša. U kakvom je Zemlja danas stanju i kakav je utjecaj pandemije, pitali smo Zaprešićane i predsjednicu Zavičajnog ekološkog društva. Dakle, što
Dan planeta Zemlje 2020. godine obilježio je 22. travnja 50 godina postojanja. Najprije smo pitali Zaprešićane za njihove stavove i viđenja općih prilika u kojima se naš planet nalazi. Ha, recimo da je pola je dobro, pola nije dobro. Pa, koronavirus uzeo je svoj danak, a ostalo je šta je. Mislim da je dobro, da bi morala biti još bolje i da bi morao svaki čovjek biti više odgovoran za zemlju, za ekologiju, za smeće. Pa ide na bolje, s obzirom na ovu koronavirus. Kaj drugo reći? Očajno, u lošem stanju. Ljudi su najgora vrsta životinja, uništavaju zemlju. I jedne i druge. Ali najviše prirodu, zemlju kompletna. Zavičajno ekološko društvo u Zaprešiću osnovano je 1995. godine, a između ostaloga bavi se poticanjem ekološke svijesti građana i očuvanjem zdravoga okoliša. O samome stanju zemlje govorila nam je predsjednica društva. Pa gledajte, ja sam pred puno godina govorila da nam treba nešto doći jako grdo, kak je i došlo, da bi mi shvatili. I došlo je, u najgorem smislu, da naš planet Zemlju i okoliš trebamo čuvati, te da je čovjek najvredniji, najljepše što iz ovoga zla možemo i moramo izvući. Moramo se poštivati, moramo jedan drugom pomagati, mi moramo shvatiti da samo malo trebamo da bi se Zemlja i planeta natrag obnovila. To se je dogodilo. Mnogo bi toga ljudi trebali izostaviti u svojim životima, ali i provoditi život manje plandujući. Tehnika i tehnologija potrebne su nam, međutim u količini dovoljnoj za ljudski život. Trebamo čuvati, jer može se dogoditi da se sve ti magnetska polja u svemiru poremete. Gdje bomo onda? Današnji život, makar bez telefona, bio bi nezamisliv, ali isto tako život bez toga uređaja doveo bi do porasta komunikacije očiju u oči. Komunikacije nam najviše treba. To je ono što mi trebamo kao čovjek čovjeku dati. Saslušati, komunicirati, čuvati. Brinuti se valja o svakoj travci, svakome cvijetu i svakome drvetu, jer oni jesu naša pluća i čine planet na kojemu živimo. Ona treba da diše. Zemlja treba disati, a njoj treba čisti zrak kao i nama. Okolnosti zaraze COVID-19 od zemlje su u 4 mjeseca napravile čudo. U znatno su manjoj mjeri plinovi uništavali ozon. Došlo je do zastoja industrije ovog onog i to nam je jedan veliki podstreh i znak koliko zemlji treba malo da se oporavi. Otkad je krajem prošle godine nastupila pandemija, zemlja i ozonske rupe iznimno se oporavljaju. Zato sad, nakon svega toga, moramo imati jedno veliko iskustvo i poučak. Izvući toga koliko to što sam i rekla prije, koliko nam treba što za život. Širenje bakterija, virusa, smradova i štetnih tvari u tlu, zraku i vodi kvare kvalitetu života i odnose između prirode i čovjeka kao njezina dijela. Ljudi se ponašaju jako galantno i misliju da će vječno svega biti. Ne. Za zemlju, to sam i govorim stalno, trebamo čuvati zrak. Čuvanje ozona i voda kosi se sa zagađenjem okoliša koje automobili i njihovo pretjerano korištenje stvaraju. Trebamo početi, mi smo godinama, od sortiranja otpada, od zbrinjavanja otpada. To je važno da samo jedan dio vratimo. Smanjimo štetne tvari i energiju u okolišu za zemlju, ali i za nas same da bismo bili korak bliže vođenju brige o svome domu. Da bi očuvali planetu, mi moramo skromno i jednostavno živjeti i razmišljati svakog trenutka kaj sam ja doprinesu i kaj sam napravila za ovu zemlju i kaj sam krivo napravila. Razlučimo što nam je uistinu potrebno od onoga čega imamo u izobilju. Trebamo jednostavno napraviti jedan veliki rez u životu. Pitali smo Zaprešićane kako oni doprinose svojemu planetu. Pa odvajamo otpad i brinemo se da to bude kak treba. Ljubitelj prirode bio sam uvijek i sada. Pošumio sam preko 2 kvadratna kilometra
planina, kad sam bio izviđač mali, od osnovne škole? Ja već godinama, kad je recimo, ja sam iz Slovenije, došla odluka da se moraju smeće selekcionirati. Ja od prvog dana sve skrbno selekcioniram, poberem svako smeće, bačim. Po potrebi nekad se vozim, ako treba, ako ne, onda pješke, evo, kao sada što ide. Otpad zeleni, imamo kante plave, žute, zelene i to je to. Mislite da dovoljno doprinosite? Ajmo reći da je tako. Nekakav red što se tiče papirića, što se tiče opušaka cigarete, neću bacat na pod, nego ću pospremiti ili razvrstavati otpad ili slično tome. Borimo se danas za bolje sutra. Budimo solidarni i, kako kaže predsjednica Zavičajnog ekološkog društva, zemlja nam je majka, a majku treba čuvati. Aktualno je vrijeme kad se sadi industrijska konoplja. Centar za istraživanje društva i stranka Ivana Pernara podijelili su na Međunarodni dan konoplje 10.000 paketića sjemenki industrijske konoplje Carmagnole. Brojni gledatelji poslali su nam upite na tu temu, te smo istražili kako se postupa sa sjemenjem prije same sadnje. Pod sloganom Hrvatska zelenija i zdravija, građanima se dijeli po 20 sjemenki za sortu konoplje s velikim udjelom CBD-a. Tako uz obaveznu registraciju koja se može obaviti na službenim stranicama Centra za istraživanje društva, svatko može pridonijeti očuvanju prirode istovremeno uzgajajući vlastiti lijek. To je biljka koja super hrana, bih rekla, koja podiže imunitet, podiže zdravlje, što je neophodno danas kad nas napadaju sve te bolesti od korone pa nadalje. I evo, pozivamo sve ljude dobre volje da nam se jave, da preuzmu svoj paketić, da mogu zasaditi svoju biljku. Cilj je da se putem te akcije omogući našim građanima da u svom vrtu po prvi puta posade konoplju i da ju tretiraju kao bilo koju drugu poljoprivrednu kulturu. Znači, jel sadite paradajz, jel sadite krumpir ili konoplju, sve isto. Kad konzumirate konoplju, vi dobivate jedan široki spektar aminokiselina, esencijalnih ulja, sam cvijet i list koji se konzumiraju, bogati su cinkom, kalijem, kalcijem. Imate gomilo istraživanja online koje govore o benefitima takve konzumacije. I zapravo, ovo je, ima reći, jedan pomak u trendu gdje je glavni fokus na zdravu prehranu. Te džuseve, tu salatu. To je ono što je ljudima puno bliže nego ono što smo prije, ima reći, aktivnije zastupali. Sjeme se može nabaviti sve do 1.6. ili do isteka zaliha. Mi smo izabrali sortu Carmagnolu zato što je stvarno čudo. Znači, ta biljka koju sada posadite u roku od 1-2, ona ima potencijala do 10. mjeseca na rast preko 6 metara. A kažem vam da je to biljka koja je čudo. Kad ju vidite što radi i koji prinos daje, to je, uzmimo ko da ako posadite ovih 20 komada, kao da ste posadili 10 gredica salate. Vjerojatno ćete moći podijeliti sa susjedima jer će biti dovoljno. Ja bih pozvao mlađu populaciju da krenu aktivno u registraciju, jer njima je to vrlo lagano. Sa samo 10 minuta vi možete se registrirati i legalno biti uzgajivač industrijske konoplje. Marljivi aktivisti i sami pripremaju polje u Zaprešiću, te se ujedno nadaju da će upravo ovom humanitarnom akcijom učiniti novi korak prema obnovi dugogodišnje kulture korištenja konoplje u hrvatskim domaćinstvima. A s obzirom na veliko zanimanje građana za uzgoj konoplje u vlastitom aranžmanu, zanimalo nas je koji su prvi koraci u pripremi konoplje za sadnju. Svi procesi započinju stavljanjem sjemenki na klijanje. Na jednoj tacni napravite, uzmete četiri ona debela ručnika papirnata, dobro ih namočite, pospremite ih i stavite na suho i toplo mjesto, to jest na toplo mjesto i mračno, gdje će te sjemenke u 2-3 dana proklijati. U međuvremenu poželjno je pripremiti zemlju za što bolji rast i razvoj tek proklijale konoplje koju se smješta u manje teglice. Kad se napravi takav jedna mješavina, kao što ovdje možete vidjeti, treset, zemlja za cvijeće i perlit,
u omjerima da je zemlja oko 70%, 30% perlit i 20% treseta, možemo s time napraviti jednu kompaktnu smjesu koja će zadržavati vlagu i davati sve potrebne hranjive tvari da upravo proklijala sjemenka može normalno narasti. Znači fin treset i na kraju svi ti procesi odrađuju se u kontinuitetu. Znači, danas napravite klijanje, sutra kad proklije morate imati pripremljene čašice i zemlju, prek sutra to sve se mora prebaciti i onda u sljedećih 10 do 14 dana, ovisno o izboru, dok biljke ne narastu na nekih 20-30 cm, obavezno ih 2 puta dnevno zalijevati. Ako je veća vrućina, potrebno je zalijevati čak i 2 puta u malim posudicama, jer vrlo brzo dolazi do dehidracije, a takve mlade biljke, ako nemaju dovoljno vode, jako lagano mogu odumreti. Uskoro slijedi presađivanje konoplje u samu zemlju, kao i njegovanje u prvoj fazi rasta, što ćemo kada dođe vrijeme obraditi u našoj maloj školi uzgoja. S dolaskom toplijih dana u prometu se povećava broj motociklista, mopedista, ali i biciklista koji predstavljaju izuzetno ranjivu skupinu sudionika u prometu. Upravo iz tog razloga podsjećamo vas da vještina upravljanja i manevriranja biciklom nije dovoljna, te da biciklisti kao i drugi sudionici u prometu trebaju poštivati i pridržavati se prometnih pravila i zakonskih propisa. Iako su mnogi upoznati s pravilima vožnje na biciklu, vrijedi ih se još jednom podsjetiti, pogotovo oni koji vrijede za najmlađe. Djeca koja su do 9. godine starosti uopće ne bi smjela upravljati prometnicama. Znači, djeca od sa navršenih 9 godina starosti mogu upravljati biciklom u prometu na cesti, ali normalno uz pratnju od osobe koja je starija od 16 godina, i djeca do 14. godine starosti ne bi smjela samostalno izlaziti na cestu, znači bez ikakve pratnje, i naravno do 16. godine je obavezna upotreba biciklističke kacige. Ako su bicikli dugo stajali na tavanima i garažama, bitno je prije početka vožnje provjeriti jesu li tehnički ispravni. Da li su prvenstveno kočnice u redu, pošto najvjerojatnije će im kočnice prve trebati da se lakše zaustave ako se nađu u nekoj nezgodnoj situaciji. Ne bi bilo loše možda odnijeti bicikl na neki prvi servis, pošto je duže vremena stajao, čisto da se utvrdi da neki dio možda nije zahrđao, pa da pukne prilikom vožnje, pa onda da se ne desi neka nezgoda. Svaki bicikl mora imati normalno ispravne kočnice, naprijed mora biti jedno svjetlo bijele ili žute boje, od traga mora biti ono obavezno crveno svjetlo i također na kotačima moraju biti montirane takozvane mačje oči. Također je bitno znati kuda i kako se biciklisti smiju kretati. Po pješačkim zonama, ovdje znači tu kod nas na šetnici, znači tu se biciklom upravljati može. Što se tiče nogostupa, znači biciklom je na nogostup zabranjeno, znači to se ne smije. Ako je obilježena biciklistička staza, onda se može upravljati bez ikakvog problema. Ako se krećemo tamo gdje nema biciklističke staze, krećemo se uz desni rub kolnika, obavezno se krećemo jedan iza drugog. Ako nema biciklističke staze kad prilazimo pješačkom prijelazu, potrebno je sići s bicikla i pješice preći cestu. Ako je riječ o biciklističkoj stazi i ako se znači dolazi na zebru, onda biciklista ne mora tu sići sa bicikla, nego normalno mora se uvjeriti da može na neometan način, na bezopasan način, da može prijeći preko ceste. Ako nije riječ o biciklističkoj stazi, svaki vozač bicikla je dužan sići sa bicikla i uvjeriti se znači da može opet na ispravan način proći, progura bicikl preko zebre i kad prijeđe zebru na siguran način, onda dalje nastavlja sa upravljanjem sa prometom. Što se tiče križanja, ako nije semaforizirano križanje, ako je semaforizirano, normalno dužni smo poštovati sve ove odredbe što se tiče tih prometnih svjetala. I ako nije semaforizirano križanje, onda pratimo kakva nam je prometna signalizacija, horizontalna ili vertikalna, ili ako se nalazi u blizini službena osoba koja regulira promet, dužni smo poštovati znači njezine odredbe. I znači krećemo se uvijek desnom stranom kolnika ako nema biciklističke staze.
Apeliraju i na motocikliste koji prilikom nesreća nerijetko zadobiju kobne ozljede. Apeliramo na sve motoriste u cilju njihove sigurnosti, prije svega da imaju tehnički ispravne motore, znači neka ne škrtare na tom dijelu, jer znači svaka kuna uložena tu u sigurnost tog motocikla podiže više struk onda i samim tim sigurnost tih vozača motora. I isto tako svi motociklisti, znači u prometu su obavezni imati homologirane kacige, znači koje zadovoljavaju te sve sigurnosne standarde. Znači da ne bi bilo onda nekih situacija, padova i to, pa ako nije adekvatna kaciga i sami znamo kako to može završiti. Znači svaki motociklista u prometu je dužan da ima homologiranu kacigu i velim apeliramo isto tako na pridržavanje ograničenja brzine kretanja, da imaju znači vozači koji sjedaju na motor da imaju položenu odgovarajuću kategoriju za odgovarajuće vozilo kojim žele upravljati. To je to. Opreza u prometu nikad dosta, pogotovo za bicikliste i motocikliste koji su direktno izloženi. Stoga zapamtite, kaciga glavu čuva. Ovaj smo put posegnuli za morskom namirnicom, kozicama. U Škampe riječ je o manjim rođacima jastoga, ali kozice nemaju plješta i obično su svjetlo-crvenkaste ili boje breskve. Također, kozice imaju vrlo kratke noge, slabiju i mekšu ljusku, kao i uži rep od škampa. Ako mislite da su škampi bolji izbor, uvjerit ćemo vas da kozice ne zaostaju. Naime, kozice sadrže visoke doze vitamina B12, cink, jod i selen koji je važan za optimalnu funkciju štitnjače, a svi zajedno čuvaju kosu i kožu. Kozice nemaju kalorija. Zapravo 100 grama sadrži 100 kalorija. Uopće ne sadrže ugljikohidrate, a 90% energetske vrijednosti dolazi od proteina, a ostatak od masti. Kao i ostali plodovi mora, obiluju omega-3 masnim kiselinama koje djeluju protuupalno. Tu je i astaksantin koji blagotvorno djeluje na zdravlje srca i prevenira brojne kronične nezarazne bolesti. Kad niste u mogućnosti nabaviti svježe kozice, u trgovinama možete pronaći i smrznute. Kad se jednom odmrznu, kozice se moraju termički obraditi isti dan. Kuhaju se kratko u kipućoj slanoj vodi. Male se kozice kuhaju 1 do 2 minute, a one velike do 5 minuta. Osim u kombinaciji s ostalim plodovima mora, kozice pristaju svježem voću i povrću, na primjer uz rajčice i artičoke na kanapeima. Većina voli kozice u rižotima, ali i u raznim morskim složencima, među kojima je možda najpoznatija španjolska paelja. Odlične su i u kombinaciji s raznim tjesteninama, pa smo vam pripremili verziju koja je oduševila moje kolege. Thank you.
Dragi gledatelji, evo nas na kraju još jedne emisije Priroda i društvo. Vidimo se ponovno za 2 tjedna s novim zanimljivim temama i receptima. Lijep pozdrav!